Mi smo evo i danas na obilježavanju godišnjice nevino stradalih civila u Ahmićima. Dobro je da je današnji dolazak mnogih izvanica i predstavnika izvršne i zakonodavne vlasti, predstavnika uleme, građana sa svih prostora Bosne i Hercegovine je pokazatelj da nismo zaboravili da se sjećamo. Što se tiče procesuiranja i kazne za porodicu, koja je izgubila svoje najmilije, ne postoji kazna koju bi neko mogao dobiti da bude satisfakcije za izgubljene živote. Ali to je dobro zbog sviju nas da zločinci budu osuđeni, jer zločince ne možemo izjednačiti sa narodima. Potrebno je da se osude te zločine i da se znaju oni koji su to uradili. Pa nažalost, postoji pokušaj da se to izjednače, međutim, to, teško je to uraditi zato što su ovdje svjedoci, ovdje su ljudi koji su izgubili svoje najmilije i svi mi znamo što se dešavalo. Hvala vam.